Gledate vijesti iz Nacionalnog parka Plitvička jezera. Sudionici biciklističkog maratona, želim vam dobro jutro i dobrodošli na Plitvička jezera. Iznimno mi je čast i zadovoljstvo pozdraviti vas ovdje na startu treće etape biciklističkog maratona Tour of Croatia, za koji je odabran Nacionalni park Plitvička jezera, naš najstariji, najpoznatiji i rekao bih skromno najljepši nacionalni park. Plitvička jezera imaju dugu tradiciju organiziranja sportskih natjecanja. Ove godine imamo 30. Plitvički maraton. Podržavali smo uvijek ovakve manifestacije i u buduće ćemo ih podržavati. Želim vam puno sreće u današnjoj etapi i do kraja ovog maratona. Sretno! Puno hvala gospođi Božičević, načelnik općine Plitvička jezera, gospodin Boris Luketić. Evo, dobar dan svima. Želim vam svima dobrodošlicu u općinu Plitvička jezera i u ovaj svjetski poznati biser prirode, Nacionalni park Plitvička jezera, kako je i naša ravnateljica rekla. Izuzetna nam je čast, zadovoljstvo što vas možemo ovdje ugostiti. Ovo je jedna zaista od značajnijih manifestacija za našu općinu. Naravno da je ovo jedan divan početak turističke sezone, možda vrijeme nije baš takvo, ali nadamo se da ćemo i sljedeće godine se družiti u isto ovakvom broju i da će ova manifestacija nastaviti i dalje. Također nam je čast da nam je ovdje i ministar turizma, naravno i ministar zaštite okoliša, njih isto tako pozdravljam i našeg dožupana gospodina Rukavinu. Svima vam čestitam na dosadašnjem uspjehu i želim vam puno sreće i uspjeha na daljnjim etapama. Hvala. Hvala. Zamjenik župana Ličko-senjske županije, gospodin Sanjina Rukavina. Evo, poštovana gospodo natjecatelji, poštovani gospodo ministri, uvaženi gosti, u svoje osobno ime i u ime Ličko-senjske županije, ja vas također sve skupa pozdravljam. Nalazite se u najvećoj Ličko-senjskoj županiji, najvećoj županiji u Republici Hrvatskoj, nadam se jednoj od najljepših. Također svim natjecateljima želim uspješnu vožnju i uspjeh, a gostima ugodan boravak u Ličko-senjskoj županiji. Hvala vam lijepo. Puno vam hvala i hvala na gostoprimstvu u ovoj divnoj županiji. Dva ministarstva stala su iza utrke, podržala ih na najjače i to vjerujem da će se vratiti. Gospodin Darko Lorencin, ministar turizma, bio je s nama i na startu u Makarskoj i evo ga sada ponovo ovdje na Plitvičkim jezerima. Hvala lijepa. Pa, svi smo vjerovali u ovaj projekat i zato smo išli u njega, zato smo i na ovaj način malo jače stali iza njega. A sad nakon ova dva protekla dana, ne da smo uvjereni, nego smo sigurni da smo svi zajedno napravili jako dobar posao. S time da bih posebno još pohvalio organizatore, evo kad bude današnji cilj odrađen, biti će odrađeno više od pola ove utrke. Znam da nije jednostavno. Sve slike koje su otišle u svijet iz ovog lijepog helikoptera koji nam je tako drag, stvarno su predivne. Kolege koji su ono iz struke, iz promidžbe, to su potvrdili, to je ono što je nama daleko najvrijednije. Jasno da svi natjecatelji i njihove pratnje koje su ovdje došle, da još i usmenim putem potvrde te fotografije i svakako do godine bićemo pametni i drugi Tour of Croatia bit će još bolji. Hvala lijepa. Puno hvala gospodinu Lorencinu. Park prirode Biokovo, Park prirode Sjeverni Velebit, Park prirode Učka, Nacionalni park Krka, Nacionalni park Plitvička jezera, čovjek koji je na čelu ministarstva koje vodi brigu o tim veličanstvenim hrvatskim ljepotama je naravno gospodin Mihael Zmajlović, ministar zaštite okoliša i prirode. Najsrdačnije vas pozdravljam i moram priznati da mi je izuzetna čast i zadovoljstvo što smo danas ovdje i da smo uspjeli podržati ovakvu utrku, ove događaje koji je velikog značaja za Republiku Hrvatsku. Evo, možda smo u početcima i Darko i ja bili među rijetkima koji su to prepoznali, ali zato čestitke organizatorima i inicijatorima što su nam uspjeli nas uvjeriti da je to veliki potencijal da promoviramo Hrvatsku. Ova utrka, kao što ste vidjeli, prolazi kroz prirodne ljepote Republike Hrvatske. Danas smo u Nacionalnom parku, parku koji je još 79. godine prepoznat kao dio svjetske prirodne baštine, UNESCO spomenik zapravo, prepoznat u cijelom svijetu i na to u Hrvatskoj moramo biti ponosni. I ovakve manifestacije zaista šalju predivne slike u svijet. Milijuni ljudi gledaju ove slike prirode, predivne prirode i onoga svega što mi u Hrvatskoj
pružamo. Zato želim da ova utrka ima svoju tradiciju, da se dogodi i sljedeće godine i godinama u nizu, kako bismo evo spojili ono što se neki put čini da je nespojivost. S jedne strane iskoristiti prirodne resurse, prirodne ljepote i od toga imamo, da od toga ima i cijelo društvo i Hrvatska koristi. Još jednom čestitke organizatorima, želim puno sportskog uspjeha natjecateljima. Hvala.